Božansko strahopoštovanje. John Bevere. Čudesan i zdrav strah gospodnji koji mijenja živote. 33. poglavlje. Unutarnji mjerač. Diskutirali smo o tome kako se formiralo prijateljstvo između Abrahama i Boga. To je primjer kako i mi možemo ući u sličan odnos bliskosti sa Bogom. Ali prije nego se pozabavimo time, nastavimo s Abrahamom. Čitamo. Zar nije bio naš otac Abraham djelima pokazan opravdanim kad je prinio na žrtvenik svoga sina Izaka, te postade Božji prijatelj? Jakov 2, stihovi 21 i 23. Apostol Jakov govori o njihovom prijateljstvu i nije slučajno da se Jakovljeve i anđeolove reči slažu. Ono što je potaklo tu bliskost je Abrahamov sveti strah i to je bilo jasno po njegovoj brizi i potpunoj poslušnosti. Čak i kada zapovjed nije imala smisla, nije bilo očite koristi i bilo je bolno za izvršiti, on je drhtao na Božju riječ. Božanski strah nas motivira da hoćemo i činimo ono što Bog traži od nas. To otvara vrata prisnosti s njime. Jednoga dana Bog je uputio pitanje dvojici anđela koji su bili s njime u posjeti Abrahamu kod hrasta Mamre. Zar da skrivam od Abrahama što ću učiniti? Postanak 18.17. Gospodin je ostao sa Abrahamom do rasprave o njegovim namjerama, a dva anđela su otišla u gradove Sodoma i Gomora. Parafrazirati ću što se sljedeće događa radi razumijevanja, ali u biti gospodin je rekao: Abrahame, planiram raznijeti ova dva grada. Velika je vika jer je njihov grijeh pretežak. Što misliš o tome? Možete li zamisliti čuti ove riječi kreatora? U šoku Abraham odgovara: Sodoma? Gospodin odgovara: Da, Gomora također. Što ti misliš o tome? U panici Abraham govori sebi: Misli, Abrahame, misli. Tvoj nećak Lot je tamo, moram posredovati za njega i svakoga drugog nevinog. Abraham dođe na ideju. Hoćeš li iskorijeniti i nevinoga sa krivim? Možda ima 50 nevinih u gradu. Zar ćeš uništiti mjesto radije nego ga poštijedeti zbog 50 nevinih koji budu ondje? Daleko to bilo od tebe da ubiješ nevinoga kao i krivoga, tako da i nevini i krivi prođu jednako. Daleko bilo od tebe, zar da ni sudac svega svijeta ne radi pravo? Da li možete zamisliti radost i zadovoljstvo Boga da čuje kako čovjek njegova saveza reagira? On je najvjerojatnije odgovorio: Odlično, neću uništiti ta dva grada ako je 50 pravednih ljudi tamo. Drago mi je da sam razgovarao s mojim prijateljem Abrahamom, ali Abraham nije zadovoljan. Što ako ih nema 50? On ponavlja zahtev, ali smanjuje na broj 45. Gospodin odgovara: Opet jako dobro. U redu, neću uništiti gradove ako tamo ima 45 pravednih ljudi. Drago mi je da sam razgovarao s mojim prijateljem Abrahamom. Abraham nestaje. On nastavlja sa pritiskom smanjivanjem sa 45 na 40, zatim na 30, pa na 20 i na kraju na 10 pravednih ljudi. On misli u sebi: Pa mora ih biti 10. Lot, moj nećak, je jedan i sve što treba je još njih 9. Samo prijatelj može razgovarati na takav način sa kraljem koji ima moć da izvrši sud. Kada bi se tako ponašao sluga ili podanik, takav pristup bi bio nepoštovanje. Gospodin se složio sa svakim zahtjevom i tada čitamo. Kad je Jahve završio svoj razgovor sa Abrahamom, ode, a Abraham se vrati u svoje mjesto. Postanak 18, stih 33. Zapamtimo. Bojati se Boga znači voljeti ono što On voli i mrziti ono što On mrzi. Jednoga dana Bog je razgovarao sa mnom nakon što sam u ljubavi se pokrenuo prema nekome tko je bio grub prema meni. Sine, kada ti je stalo do onoga do čega je meni stalo, do ljudi, tada ću razgovarati o mojim planovima s tobom. Sveti strah nas zapravo osposobljuje da istinski i dublje volimo ne samo Boga, nego i ljude. Sveto pismo govori da se u Sodomi i Gomori jelo i pilo, kupovalo i prodavalo, sadilo i gradilo.
Luka 17, stih 28. Da se jednostavnije izrazimo, život je dobar, ekonomija raste, a ako ima Boga, on ne mari za naš način života. Ovi gradovi su bili manje od 24 sata da budu uništeni, a narod nije imao pojma. Ali ovo nije najalarmantnija realnost. Strašna realnost je ova. Lot, kojega Bog identificira kao pravednog čovjeka, čitamo u 2. Petrovoj 2.7, također nije imao pojma šta će se dogoditi. Ništa drugačije od svih ostalih bezbožnih ljudi. Bila su potrebna dva anđela da izbave njega i njegovu obitelj, sve zbog toga što se Abraham molio. Da bi nam ova priča bila još jasnija, idemo ju pogledati kao da se dešava u naše doba. Imamo dva pravedna čovjeka, dva spašena na novorođena kršćana. Prvi pravednik zna što će Bog učiniti prije nego učini i pomaže Bogu da odluči kako će on to učiniti. Drugi pravednik nema pojma o predstojećem sudu za zlikovce. Zašto? Prvi pravednik se boji Boga. Kao takav, on je prijatelj Božiji koji zauzvrat zna tajne Božije. Drugi pravednik se ne boji Boga. Kao takav, on nije Božiji prijatelj i ne zna Božje tajne. Lot je nazvan pravednim, ali je bio svjetovan. On predstavlja vjernika koji, kada je stjeran u kut, traži prvo da služi njegovim ili njezinim osobnim interesima, slično kao u crkvi u Korintu, slično mnogim zapadnjačkim crkvama. Ova grupa pravednih, pod navodnicama, muškaraca i žena imaju odnos sa Bogom koji je sličan mojem odnosu sa predsjednikom Sjedinjenih Država. Ja mogu imati koristi zbog njegovih odluka i vodstva, ali ne znam njegovu nutrinu, planove, osobne osjećaje ili njegove odluke prije nego ih izvrši. Lotov karakter je očit po tome gdje je odlučio obitavati. O tipu žene koju je odabrao i djecu koju je podigao kroz incest, Moabci i Amonci. Lot je prvotno izabrao ono što je izgledalo najbolje za njega. Kada su se odvojili, Abraham je njemu prvom prepustio da bira na kojoj zemlji će živjeti, složivši se da ode na suprotnu stranu. U Svetom pismu čitamo: Lot podiže oči i vidje kako je dobro posvuda natapana sva Jordanska dolina. Postanak 13, stih 13. Zašto podiže oči i vidje? On je znao za pokvarenost gradova u tim dolinama. On je najvjerojatnije utvrđivao kako može uživati u prednostima svjetovnog sustava, ali ne biti zahvaćen njime. Smislio je plan. Odlučio je nastaniti se u dolinama na sigurnoj udaljenosti od središta zla, ali njegova kompromitirajuća ideja nije uspjela. Kasnije on i njegova obitelj su završili unutar gradskih vrata. On se s vremenom stopio. Kada nam fali svetoga straha, mi ćemo neizbježno tražiti da se približimo svijetu koliko je moguće bez da padnemo bezglavo u njega. Međutim, ako nam je to motiv, samo je pitanje vremena kada će nas svijet utopiti. Moramo biti svjesni da smo pozvani u svijet da dosegnemo izgubljene, a ne da budemo dio njih. Lotov život služi kao upozorenje svakome od nas. Dan suda bi došao Lotu kao lopovu noći da nije bilo Abrahamovog posredovanja. Bile bi ogromne posljedice zbog njegove svjetovnosti. Kao što je rečeno, Lotovo potomstvo je bilo bezbožno. Njegova žena je bila toliko vezana za Sodomu da nije poslušala zapovjed anđela da se ne osvrće nazad i to je završilo sa osudom. Odmah se pretvorila u stup od soli. U ljubavi Isus nas upozorava: sjetite se Lotove žene. Luka 17, 32. stih. Sada je mudro se upitati, da li je ovo stanje prijateljstva istinsko za one koji se nazivaju Božja djeca? Uskoro ćemo o tome, a prvo idemo pogledati drugog prijatelja Božijeg iz Staroga zavjeta.